Hrvatska je iz godine u godinu među omiljenim odredištima brojnim turistima. Naši gradovi postaju broj jedan na turističkoj karti svijeta. Grad Split ovih dana bilježi iznimno dobre turističke rezultate, ali stalno ističemo da brojke nisu najvažnije. Puno je važnije zadovoljstvo naših domaćina, odnosno zadovoljstvo naših turista. A njih ima puno u našem gradu i brojke su iznimno dobre. Ono što nas veseli je da nas se vraćaju tradicionalna tržišta. Evo, bilježimo otprilike oko 2 milijuna noćenja, znači približavamo se brojkama od 2019. Ali su nam važni gosti koji nam dolaze evo, iz Britanije, iz Njemačke, iz Francuske, iz Sjedinjenih Američkih Država, a to je u skladu sa turističkim proizvodom koji grad Split nudi. Bogata kulturna i prirodna ljepota oduševljava i one koji dolaze iz najudaljenijih krajeva. Tu sam već 3 dana. Ljudi su ovdje jako dobri i cijela atmosfera ovdje je jako opuštajuća. Mnogi se ovdje odmaraju i ja također prilično uživam. Vaša obala je predivna, no još nisam imala priliku otići posjetiti vaše otoke. Brojni su ovdje i zbog različitih događanja. Turistička zajednica u Splitu podržava više od 120 različitih manifestacija. I upravo ovih dana svjedoci smo brojnih svjetskih i evropskih događanja, počevši od vaterpolo prvenstva, pa brojnih festivala kao Mag festivala, Piano Loop festivala, festivala filma, sve su to motivatori dolazaka u destinaciju, a pritom mi imamo i brojna događanja na otvorenom, poput Piva klapa ispod Volta, na koji način želimo naše goste upoznati sa našom bogatom kulturnom baštinom, a ima i puno onih koji u naš grad dolaze zbog mogućnosti bavljenja aktivnim turizmom, ima jako puno sportaša i pobornika dobre hrane, jer Split je poznat i po gastrosceni, sve su to eto, turistički proizvodi i selektivni oblici turizma koji nam dovode u naš grad brojne turiste. Dobar glas daleko se čuje. Glas o našoj zemlji prenosi se različitim kanalima, a mnogi u Hrvatsku dolaze upravo po preporuci poznanika koji su već uživali kod nas na odmoru. Mnogi moji prijatelji rekli su mi da je Hrvatska lijepa, stoga sam odlučio da ću i ja doći ovamo. Mislim da ću opet posjetiti Hrvatsku, možda ne sljedeće godine, ali doći ću opet jednom. Ovo je prvi put kako sam u Hrvatskoj. Za sad mi se ovdje sviđa. Prekrasan je ugođaj, prekrasni mali restorani, s druge strane prekrasno more. Ja sam iz Nizozemske i cijene su prilično slične kao i tamo. To ovisi i o mjestu kamo ćete otići. No što se cijena tiče, mislim da su u redu, nije preskupo. Zbog svoje prirodne, kulturne i povijesne raznolikosti, Hrvatska ima zajamčenu turističku budućnost, no nužno je učiniti i određene korake prema naprijed. Svaki grad za sebe je priča i mi radimo na storytellingu, pričamo priče o našem bogatoj kulturnoj povijesti, ali ono što bi bilo nužno u budućnosti raditi, što je izazov u turizmu, je vremenski prostorno dislocirati događanja, da se sve ne događa u samome srcu ljeta, nego da nam je pred i posezona jača, da jačamo i dalje poslovni kongresni turizam, da jačamo zdravstveni turizam i naravno, profiram baš kad je Split u pitanju, razvoj zdravstvenog i sportskog turizma, jer to je nešto gdje Split nije još dovoljno iskoristio svoje potencijale.